Srdačan pozdrav svima, posebice navijačicama i navijačima nogometnog kluba Osijek. Evo nas ponovno u gradskom vrtu. Stigli smo i do našeg malog jubileja. Ovaj puta ćete upoznati neka nova lica. Novo lice sam ja, moje ime je Toni. Ponovno smo s vama u još jednoj epizodi bijelo-plavog 11 terca. Stoga nećemo duljiti. Pred vama je 11 minuta. Dobro nam došli. Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan, dobru večer, laku noć u kojeg god doba dana da gledate. Kao što vidite, pored mene se nalazi već vama dobro poznato lice, Mario Mihić Miha. Da ne duljim ja i da ne bi ja radio uvod kad pored mene ta osoba zna najbolje napraviti uvod, pa eto Miha, uvodna riječ je tvoja. Ovako iz kućnog ambijenta, Toni, pozdrav i tebi, pozdrav svim našim vjernim gledateljima. Među njima je zasigurno puno navijačica i navijača nogometnog kluba Osijek. A zbog čega smo obojica u ovom zajedničkom izdanju bijelo-plavog 11 terca? Pa zbog jednog lijepog jubileja. Startali smo sa tim serijalom baš u travnju. Bilo je to 24. dobro se sjećam, kad smo snimali tu prvu emisiju prije točno 3 godine. Evo, prošle su 3 sezone, u četvrtoj smo aktualnoj i odradili smo 31 emisiju, gotovo 400 minuta bijelo-plavih unutar svih tih silnih 11 teraca koje smo raspucavali zajedno sa našim gledateljima. Da, i ako se naši gledatelji vjerojatno se dobro sjećaju i vlogova, intervjua, challenge-a, pitalica, Q&A-ova, gostiju, igrali smo igrice razno razne, pa smo mi zapravo ovdje, nas dvojica koji smo među ljudima koji su zapravo najviše sudjelovali, mi smo vama izdvojili 5-6 najboljih, najzapamćenijih iz naše perspektive i pokušat ćemo vam obrazložiti zašto. Pa evo, ja bih počeo recimo iz tog svog jednog velikog uzorka svih tih primjera. Ja bih počeo možda sa kohortinim obnovljenim prostorijama, gdje je bilo stvarno lijepo za vidjeti kako su se dečki potrudili. Općenito, Toni, suradnja sa navijačima, ono što smo odrađivali kroz serijal naših emisija je nešto lijepo. Snimali smo ih i pojedinačno i grupno, grafite, sve ono što su radili izvan stadiona, a bilo je zanimljivo. Uostalom, radimo sve te emisije ponajprije zbog naših navijača i simpatizera, a onda je i logično da smo im posvetili dobar dio pozornosti i minuta. Puno je igrica bilo, puno challenge-a, izazova sa našim igračima. Sjećam se prvog challenge-a, otvorenje sezone u tom smislu, zaista zanimljivo na pomoćnom terenu stadiona u gradskom vrtu. Jedan od najnižih protiv tada jednog od rastom najviših. Face to face. Evo ga, 1-1. I 10 bodova. Treći. Da, Mateo, bravo. Mateo Barać. 4. Ali ne ono što tražimo. Znate, pokušaj broj 3. I evo ga. Ne. Kada sam pregledavao ove priloge i sve što smo imali do sada u bazi bijelo-plavog 11 terca, mislio sam da sam vidio skoro sve. Ali sam naišao na nešto što do sad stvarno nikad nisam vidio, a to je da netko sam sebe intervjuira i da sam sebi postavlja pitanja i sam na njih odgovara. Pa mi je malo... Moram razjasniti jednu stvar na tu temu. Nisam narcisoidan tip koji je to želio napraviti, nego sam jednostavno popustio nagovaranju naše produkcijske ekipe. Tu su i Anton i Bruno, a i tebe moram isto tako spomenuti, bili dosta uporni, pa evo, s jedne strane mi je bilo neobično, ali mogu ti reći i priznati s druge strane, poprilično i zanimljivo
evocirati uspomene prije svega iz tog dugačkog razdoblja koliko pratim što navijački, što profesionalno, ali uvijek navijački. To moram naglasiti. Ja sam Mario Mihić po svom životnom opredjeljenju i uvjerenju navijač nogometnog kluba Osijek. Rapid Osijek u Beču, kako smo razvalili Austrijance, kakva je ono nogometna bajka bila. To je nešto što se ne može platiti, to nema cijenu. Eto, to je bio naš gost u ovom bijeloplavom 11-tercu. Produženu verziju ovog razgovora možete pogledati i poslušati na našem YouTube kanalu. No, jedna priča, jedan vlog mi je posebno drag. Kada igraš u gradu nogometa na jednom kultnom stadionu pred 50.000 ljudi, onda se naježiš. Ne znam koliko se to vidi i ovdje, sada. Zoomirat ćemo, ne brini. Da, sama priča oko Glasgowa, oko utakmice s Rangersima je meni, bez obzira na eliminaciju Osijeka, ostala u posebnom sjećanju. Nije samo nogomet igra, nije to samo zabava, nisu naše emisije bile sadržajno samo vezane za ono što se događa na zelenom terenu, na izjave i razgovore, komentare, nego smo nastojali nešto i animirati, potaknuti, unaprijediti ili nekim događajima dati zasluženu pozornost. Evo, ja ću u tom kontekstu izdvojiti ono što smo radili na temu Special Power League, znači natjecanja. Zapravo nije to klasično natjecanje. Moram onako biti precizniji i reći druženje mladića, poglavito djece s posebnim potrebama, s poteškoćama u razvoju iz Osijeka, Pule, Zagreba, Rijeke, Koprivnice. Dakle, bilo je i bit će, siguran sam, još puno puta itekako zanimljivo. Čovjek im jednostavno želi dati i svoje vrijeme, svoju energiju, svoju pozornost kada vide, odnosno kada svi skupa vidimo koliko su zainteresirani za tako nešto, koliko su zagrijani za taj nogomet kojega igraju družeći se. Nismo znali ni rezultate, niti su nas zanimali, a nije nam bilo teško nekoliko sati provesti s njima i na otvorenom prostoru gradskog vrta, isto tako u zatvorenom, u sklopu dvorane koja je odmah do našeg stadiona, jer te djevojčice, ti dječaci, pa i oni nešto malo stariji među njima, to su apsolutno i zavrijedili svojom energijom i entuzijazmom koji, evo, meni osobno zaista uvijek nekako ostaje u srcu. I ti i ja smo imali priliku biti na pripremama prve ekipe i s njima provoditi vrijeme, ali ima jedna zanimljiva stvar. Jedan igrač je malo otišao u jedan put u koji do sad nije odlazio, a to je da je snimio vlog. To je naravno naš najbolji strijelac Mirko Marić. On je snimio vlog na pripremama da bi prikazao publici, onima koji nisu imali tu priliku vidjeti kako to izgleda iz prve ruke. I to sam i doživio i vidio preko malih ekrana i stvarno mi se to dojmilo i nekako mi je to, eto, isto ostalo u posebnom sjećanju. Marić je zaista talentiran za puno toga, što je pokazao i u spomenutom slučaju. Dobro jutro, bijeloplavi. Danas ćete ekskluzivno iz prve ruke vidjeti kako izgleda moj dan na pripremama. Prvo na rasporedu doručak. Jeste spremni? Ajmo! I
i stvar koja je definitivno meni najviše ostala u pamćenju i od svih ovih stvari koje smo dosta spomenuli, za ovo sam 100% siguran da je nikad neću zaboraviti, a to je ono što se priča o Petru Bočkaju, da je vrhunski izvođač slobodnjaka, da na treningu otpuca po ne znam koliko slobodnjaka i da u postotku zabija, ajmo reći, 9 od 10. Sve je to istina i to sam se uvjerio iz prve ruke ili da kažem noge kad sam bio s njim na terenu, ali ovo što je Bočka napravio je meni bilo, ajmo reći, očekivano za vidjeti na televiziji, ali kada sam bio tamo pored njega, kad sam vidio, nije to sve stalo u video, koliko je on puta pogodio, koliko puta je pogodio prečku da je išlo pola centimetra dolje, bio bi gol. Stvarno nešto uistinu fascinantno, plus što je on bio izrazito raspoložen, isto je bilo pozitive, zezali smo s ima tu stvari koje nije smjelo zbog vokabulara ući u kadar, ali je zaista jedno lijepo iskustvo i nešto što ću sigurno pamtiti cijeli život. Ali ide! Gol! A? Ne, je ušla! Ma, apsolutno. Pa Pero je u tom segmentu kao riba u vodi. Znači, ništa ljepše, ništa njemu draže nego izvoditi slobodnjake. Ono što najbolje radi, to radi i s najviše osmijeha i s posebnim zadovoljstvom. I zaista, ta rubrika mi je jedna od najdražih općenito od početka emitiranja serijala, jer vidjeli smo kako Pero zabija kao na filmskoj traci. E, ja ću otpucat desnom, a ti onako u montaži promijeni kao, promijeni da sam ljevak. Može? Pa ti si puknuo gore i ja. Pucaj vanjskom ljevo. Pa mogu i to. Kvarezma style. Pa mogu i to. Ajde vidimo, jesi kad tako otpucat? Ne! Opa! Kad si preuzeo vođenje 11-terca, bio sam siguran da ćeš taj izazov prihvatiti ne samo kao jedan svoj dodatni motiv da se okušaš u još nečemu, nego poznavajući neke tvoje specifičnosti i talente u samome izražavanju, načinu poimanja i nogometa i sporta i prezentaciji svega toga u javnosti, sjećam se da si napravio nešto meni tada jako zanimljivo, a u pitanju je All Access. Tu si pravi majstor, evo ja ću to ovako javno reći, ono što si prezentirao i prije i za vrijeme i poslije derbija sa Rijekom u Gradskom vrtu, meni ulazi u top 5 najboljih sadržaja bijelo-plavog 11-terca. Ono što je u cijeloj priči podjednako bitno naglasiti je veliki broj nagrada koje smo mi podijelili u sve tri, odnosno sada već evo i četvrtoj sezoni bijelo-plavog 11-terca. Puno onih originalnih potpisanih dresova naših nogometaša, puno klubskih rekvizita, bijelo-plavih paketa. Općenito u ove četiri sezone, nešto više od 3 godine, jako mi je lijepo bilo za vidjeti ljude kako su domišljati, kako, opet spominjem, šire tu pozitivu. Nama to znači, nama znači pročitati kad radimo na jednoj epizodi par dana, pa dugo u noć ostaneš da bi editirao nekakav klip ili da nešto se zezne pa moraš to popraviti pa izlazi epizoda. Bilo je toga. Jako je lijepo za pročitati kada netko napiše da si najbolja video TV ekipa, nebitno što, bitna je ta pozitiva, bitna je ta poruka koju nam ljudi šalju i ta podrška koju imamo od tih najvjernijih navijača koji su tu uz nas cijelo vrijeme. Za ovu epizodu volio bih proglasiti pobjednika koji osvaja dres koji smo spomenuli u prošloj epizodi, to je Bočkajev crveni dres. To je Domagoj Jung koji je spomenuo da u jednoj popularnoj video igrici Football Manageru osvaja trofeje sa NK Osijekom i nada se da će tako biti i zapravo, da će se u stvarnosti to ostvariti. Nadamo se naravno i ti i ja. Ako se iko tome nada,
više od tebe, to su teško, teško da se iko nada tome. Eto, spomenuo bi onda i nagradu za iduću epizodu, a to je Grezdin dres i naravno već svi znate što trebate napraviti. Ostavite nam tako lijepe pozitivne poruke, a eto, i Miha i ja ćemo zajedno odabrati onog najdomišljatijeg ili nekog ko se nas najviše dojmio i u idućoj epizodi ćemo proglasiti tko je pobjednik. Došli smo do kraja i ove opet malo drugačije epizode Bijelo-plavog 11-terca, nadam se da vam se svidjelo. Ja bih vas sada pozdravio što se mene tiče, a eto, Mihi bi prepustio završnu riječ. Hvala vam svima na vremenu koje ste proveli uz nas i na vašoj pozornosti.